Nessa. Dođi da se sa mnom igraš. Vinite, možete mi reći koliko je sati? Mi ne čujemo, možete li nam par repa naviti? A ona ne čuje, okej, ništa. Nuša, lijepo je čuti taj trk od tita. Lijepo je čuti od nje, kad nekom bi petila vrita. Lijepo je čuti kada kiša plušti. Ali opet, ja sam našao živjeti kao grupa. Nema kuta pokušavam da objećujem ljudi, da pričujem sa mnom. Meni je lijepo živjeti u svijetu tišine. Mi nismo nevidljivi, evo nas. A što će ljudi cijelog života kako ponašati prema nama, zašto? Kada je bojna sada, kada je bojna sada, kada je da bojna, kada je mada, kada je mada, ja to kako kakam na tata, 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 na tata. U pravi si, pokušajmo, pokao njima da mi možemo uspjeti, zbog nas i naše putušnosti. Ne si uspije ljudima, prvo ih upadnajte. Nada, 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 nada.